Nakon obilaska većine mjesnih zajednica, skupo u punoj dvorani doma u Vojskovi burno se pljeskalo onome što su govorili kandidati HDZ-a 1990. u svojim obraćanjima. Kako se navodi u saopćenju te stranke, predizborni skup je otvorila i predstavila kandidate sa županijske liste Bojana Harambašić, jedan od kandidata na predstojećim izborima. O načinu glasovanja i izbornom procesu, te poteškoćama u zdravstvu govorio je Marijan Anđelić. Poljoprivreda mora biti bolje prepoznata u županijskom proračunu, a ne samo o tome pričati kada počnu izborne kampanje, rekao je Drago Zečević, te dodao da je sramno to što radi načelnik, okupljajući veliki broj specijalaca da ga brane od mirnog prosvjeda poljoprivrednika. Da li je moguće da se na ovim prostorima, koji su tako bogati i lijepi, mora teško živjeti, počeo je svoje obraćanje Juro Zečević, zastupnik u Skupštini Županije Posavske i kandidat na listi za ove izbore. Stvorit ćemo takav ambijent i dati priliku svima da žive od svog rada, ukinut ćemo rasipništvo i netransparentno trošenje ne njihovog novca, nego svih nas, jer sve što se radi i sada u izbornoj kampanji nisu nam oni dali, niti napravili, nego netransparentno troše novac svih nas. Ivo Jelušić, predsjednik općinskog odbora HDZ-a 1990. i kandidat na županijskoj listi, posebno je imao što reći svojim mještanima. Zapitao se da li stvarno može još kod nekoga postojati dvojba da Martin Raguž nije pravi, istinski, jedini kandidat kome trebamo dati svoje povjerenje u izboru za člana predsjedništva iz reda Hrvata. Neka Borjanu Krišto biraju Dodikovi birači, Komšića Bošnjaci, a Martin Raguž i predsjednici dr. Božo Ljubić i dr. Zvonko Jurišić su garant da Bosanska Posavina više neće biti izdana i prodana. Ovakva vlada koja nas je vodila zadnje 4 godine i nije mogla ništa više uraditi, znajući tko je predstavlja i kako je sastavljena. Toliko neznanja, nestručnosti, diskriminacije i protuzakonitosti je urađeno da nam je jedini spas da takvu vladu zajednički promijenimo. I ova mjesna zajednica je na crnoj listi lokalne vlasti i načelnika. Odavde poručujem našem načelniku da smo promjenom većine u općinskom vijeću spriječili daljnje ponižavanje naših poljoprivrednika, te da dolazi vrijeme kada će biti raspisan referendum i za njegovu smjenu, poručuje Jelušić. Na održanom predizbornom skupu Hrvatske stranke prava Bosne i Hercegovine u Donjem Svilaju predstavljeni programi i kandidati stranke za predstojeće izbore. Pred oko 30 posjetitelja pravaši su ponudili kvalitetna rješenja za probleme koje je prouzrokovala dosadašnja neučinkovita i anemična vlast za vrijeme svoje 20-godišnje vladavine. Između ostalog, kandidatkinja za Skupštinu Županije Posavske, gospođica Jurka Mašić, u svom izlaganju posebno je naglasila problem upošljavanja i ostanak mladih ljudi u ovom prostoru. Martin Andačić, nositelj HSP-ove liste za Skupštinu Posavske županije, kazao je kako pravaši imaju jasnu viziju rješenja problema u gospodarstvu i obrazovanju. Te dvije važne oblasti do sad su bile na sporednom kolosijeku, što pokazuje dulje vrijeme teška sveopća situacija, a po kojoj Odžačka općina postaje prepoznatljiva. Ankica Brica, kandidatkinja HSP-a za Skupštinu Posavske županije, iznijela je problematiku mladih koji unatoč završetku školovanja teško pronalaze zaposlenje. Ona je istaknula kako su i u toj oblasti prisutne veze i poznanstva što mlade školovane ljude primorava da napuštaju svoju sredinu. HSP BiH smatra da samo promjena vlasti može kotač razvoja Odžačke općine pomaknuti naprijed. Jerko Ivanković Lijanović, dopredsjednik Narodne stranke Radom za boljitak i kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, održao je nakon obilaska poljoprivrednika u Odžačkoj općini sastanak s proizvođačima hrane i gospodarskim društvima koja se bave poljoprivredom. Sastanak na kojem ih je upozorio na alarmantno stanje u toj oblasti, saopćeno je iz kantonalnog odbora te stranke. Ukoliko se u idućem razdoblju ne izdvoje značajna sredstva za potrebe poljoprivrede, trenutna sredstva nisu ni izbili
zadovoljna niti za opstanak proizvođača hrane, kojima prijeti prestanak proizvodnje, Jerko Ivanković Lijanović je dopredsjednik Narodne stranke Radom za boljitak i kandidata za člana državnog predsjedništva upozorio je da od 1. siječnja iduće godine na snazi nulta carinska stopa na sve poljoprivredne proizvode iz zemalja u okruženju i Evropske unije, koji postaje jeftiniji za još 32%, čime poljoprivreda i u Bosni i Hercegovini, pa samim time u Županiji Posavskoj, prijeti nestanak. Ilustrirao je to i najnovijom ponudom nekih poljoprivrednih proizvođača iz Hrvatske i zemalja Evropske unije. Franko Ođak, zaklana junetina, raslađena na plus 4 stupnja i pripremljena za tržište, košta 4 marke po kilogramu, dok proizvodnja žive junetine kod nas trenutačno košta 4 marke i 85 feninga. Ponuda svinjetine iz uvoza stoji marku i 85 feninga po kilogramu, a ovdašnje poljoprivrednike košta 2 marke i 85 feninga. Nije teško izračunati koliko domaći farmeri gube na svakom kilogramu proizvedenog mesa. Jerko Ivanković Lijanović, dopredsjednik Narodne stranke Radom za boljitak i kandidata za člana državnog predsjedništva, obišao je i gospodarstvenike koji su u fazi proširenja proizvodnje, odnosno farmi, sušionica, voćarskih i drugih nasada, te i sa žaljenjem upozorio da će, ako postizborna vlast ne poduzme žurne korake i ne donese zaštitne mere, biti bolje da obustave proizvodnju i sve investicije, nego da se upuste u proizvodnju još većih gubitaka. Zašto su ovakvi poremećeni odnosi na domaćem tržištu? Bosna i Hercegovina, pa samim tim i Posavska županija, izdvaja za subvencije u poljoprivredi do 3%, a susjedne zemlje i zemlje Evropske unije izdvajaju iz bruto nacionalnog dohotka od 33 do 43% za potpore u raznim oblicima. To je ključ problema, kazao je Jerko Ivanković Lijanović, dopredsjednik Narodne stranke Radom za boljitak i kandidat za člana državnog predsjedništva. Gost kronike. U programu Narodne stranke Radom za boljitak navodi se da se u mandatu od ove do 2014. godine planira za poljoprivredu izdvojiti 4 milijarde maraka. Kako namaknuti tolika sredstva? Upitali smo Jerka Ivankovića Lijanovića, do predsjednika Narodne stranke Radom za boljitak i kandidata za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Mi smo programom jasno definirali da moramo osigurati zaštitu domaće proizvodnje na načelima koja sam ja zastupao protekle 4 godine u parlamentarnoj skupštini BiH kroz zakon o zaštiti domaće proizvodnje. Ja sam bio uporan i skoro 2 godine na svakoj sjednici sam predlagao taj zakon dok nije usvojen. Nažalost, HDZ Bosne i Hercegovine je srušio taj zakon na Ustavnom sudu. Vjerujem da birači će sad voditi računa da opet isti ljudi ne dođu u pozicije da mogu rušiti zakon o zaštiti domaće proizvodnje. Taj zakon je na godišnjoj razini donosio negdje oko 150 do 200 miliona maraka direktnih prihoda koje bi se usmjeravale u poticaje. Pored zaštite domaće proizvodnje moramo promijeniti kompletnu poresku politiku. Nažalost, u ovoj zemlji imamo najmanji porez na luksus, a najveći porez na život i rad. Mi u Narodnoj stranci Radom za boljitak smatramo da svi oni koji žele konzumirati luksus, onda to trebaju dobro da plate. A svi oni koji žele orati ovu zemlju, koji žele ovdje živjeti i raditi, onda država treba njima osigurati poticaje. Na taj način, iz poreza na luksus i prihoda od zaštite domaće proizvodnje ćemo osigurati za svaku godinu milijardu maraka poticaja, jer to je neophodno da bi naša poljoprivreda bila konkurentna sa poljoprivredama susjednih zemalja, a i sa poljoprivredom Evropske unije, jer po sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju od 1.1. se ukidaju skoro sve carine na uvoz iz Evropske unije. Praktično to je poplava proizvoda iz Evropske unije. Ako naši proizvođači ne budu konkurentni, doće do gašenja cijele proizvodnje. Ove 4 milijarde, da li je to blizu onog procenta koji Evropska unija zagovara, odnosno procenta koji se izdvaja iz proračuna u zemljama Evropske unije, je li ono 6% ili tako nekako? Nažalost je to manje nego što Evropska unija izdvaja. Mi smo svjesni da ne možemo izdvojiti više sredstava, ali mislimo da će to biti dostatno uz ono što mi imamo u Bosni i Hercegovini, a to je prelijepu, bogatu zemlju. Imamo nadprosječno vrijedne ljude i kada to spojimo sa ovom milijardom maraka, dobit ćemo taj rezultat, tu konkurentnost da se ipak Evropljanima možemo suprotstaviti u proizvodnji hrane. Ja često puta kažem,
automobile, zrakoplove, kompjutere što uvozimo iz Europe, bolji su u tome, priznajemo im. Ali što uvozimo hranu, to ne mogu nikako prihvatiti, jer mislim da naši ljudi mogu proizvesti i jeftiniju i kvalitetniju hranu nego što su to Evropljani i moramo proizvesti hrane dovoljno za sebe i da budemo mi izvoznici hrane, da za automobile, kompjutere i zrakoplove mi dajemo hranu, a da od njih to kupujemo. Kronika tjedna. Aktualnosti koje su obilježile tjedan. Izaslanstvo HDZ-a Bosne i Hercegovine predvođeno Mijom Matanovićem i Nadom Čulap, kandidatima za Skupštinu Županije Posavske, obišlo je nekoliko invalidnih osoba podijelivši šestora invalidska kolica, udrugu Kuću Nade, darovavši im jedan zamrzivač i izvjesnu količinu zamrznutog povrća, te Odžaški dječji vrtić obradovavši mališane slatkišima i voćem. Posredstvom članova HDZ-a BiH u vrijednim donacijama je sudjelovala i katolička organizacija Kruh Svetog Ante iz Sarajeva i jedno privatno poduzeće. Elektronička invalidska kolica su dobili 13-godišnji Josip Pranjić iz Svileja i Grgo Brnić iz Novog Sela. Josipov otac Jozo Pranjić se tom prigodom zahvalio rekavši da je ova plemenita gesta velika pomoć za njegovu obitelj i iznenađenje u ovim teškim vremenima. Ni Grgo Brnić nije krio svoju radost, što se sada samostalno može kretati bez pomoći svojih roditelja, tako da sada redovito ide u crkvu, trgovinu i druži se sa susjedima. Aktualno. Ove građevne sezone počet će radovi na rekonstrukciji 9 km duge ceste Borota Osječak Novi Grad, za što će ukupno biti osigurano oko 680 tisuća maraka. Kako nam je kazao Luka Jurić, načelnik Kožačke općine, oko 400 tisuća maraka već je osigurano od 2008. godine od telefonskih operatera, a iz istog izvora biti će namaknuto još oko 280 tisuća. Općinski načelnik ističe da je već odobren projekt asfaltiranja ceste Borota, Osječak, Novi Grad, u vrijednosti 400 tisuća maraka, dok je projekt za realizaciju preostalih sredstava još u tijeku. Sada je sasvim izvjesno da će nakon svih provedenih procedura spomenuta dionica ceste biti ove godine u cijelosti rekonstruirana. Ovih dana započeli su radovi na izgradnji prve faze kompleksa Centra za socijalni rad i socijalno zbrinjavanje građana u Domaljevcu. Kompleks se gradi na lokaciji uz novo otvoreni dom zdravlja, a općinska uprava izgradnju ovog objekta namjerava stvoriti uvjete za uspostavu referentnog Centra za socijalni rad i socijalno zbrinjavanje građana na razini Županije Posavske. Ukupna vrijednost radova iznosi oko 350 tisuća maraka, a sredstva za prvu fazu izgradnje osigurali su Federalno ministarstvo rada i socijalne politike i Domaljevačko-Šamačka općina. Federalni ministar rada i socijalne politike dr. Perica Jelečević sa suradnicima posjetio jučer općinu Domaljevac-Šamac i tom prigodom obišao gradilište centra. Crveni križ Federacije tradicionalno u sklopu redovitih aktivnosti radi na promicanju darivanja krvi, animiranju građana krvi, animiranju građana i organiziranju akcija darivanja krvi u suradnji sa transfuziološkim službama. Aktivnosti Centar za transfuzijsku medicinu pri Županijskoj bolnici Orašje organizirao je ovoga tjedna tri akcije dragovoljnog darivanja krvi u Orašju, Domaljevcu i u Očaku. U njima je sudjelovalo 66 građana. Kako su ukazali u Centru za transfuzijsku medicinu Županijske bolnice, s novim dozama prikupljene dragocjene tekućine, a Posavska županija i dalje prednjači u federaciji po broju darovatelja i dozama prikupljene krvi. Vremenska prognoza. Do kraja će dana prevladavati pretežno oblačno, povremeno s kišom. Sunčana razdoblja moguća su u unutrašnjosti. Puhaće većinom slab do umjeren sjeverozapadni vjetar. Temperatura zraka u unutrašnjosti uglavnom će se kretati do 18 stupnjeva Celzija. Poštovani slušatelji, slušali ste Kroniku tjedna radio postaje Odžak u posljednjoj rujanskoj nedjelji. Tekstove je čitala Ružica Lović, tonska realizacija Anto Tipura. Priloge pripremio i emisiju radio Ilija Ilić. Želimo vam ugodan ostatak dana.